Dobar vam dan, poštovani gledatelji i čitatelji. Sigurno ste već puno puta čuli izraz varaždinsko crno zlato, a onda sigurno znate kako se radi o varaždinskom bućinom ulju koje je nedavno postalo 44. hrvatski proizvod zaštićenog naziva u Europskoj uniji, čime je dobilo svoje mjesto ne samo na karti Hrvatske, već i na karti Europe. Tim povodom danas razgovaramo s predsjednikom udruge Varaždinsko bućino ulje, ujedno i vlasnikom OPG-a Patrčević, gospodinom Matijom Patrčevićem, čija se obitelj već dugi niz godina bavi proizvodnjom bućinih koštica i bućinog ulja. Prema nekim izvorima, korištenje varaždinskog bućinog ulja u prehrani seže u 18. stoljeće. A evo, ja ću gospodina Patrčevića pitati kada seže tradicija, odnosno kada je počela proizvodnja ovdje na vašem obiteljskom poljoprivrednom gospodarstvu Patrčević i kako je to sve krenulo. Prije svega, dobar vam dan. Dobar dan i pozdrav svima. Pa evo ga, znači neke 1996. godine su moji roditelji započeli proizvodnju same buće, to jest koštica. Evo onda znači još smo ja i brat praktički bili osnovnoškolci, ali evo znači kao i u svakom poljoprivrednim nekim djelatnostima, tako i u samom toj proizvodnji bućinih koštica. Moji roditelji su čeznali da naprave znači taj finalni proizvod, a taj finalni proizvod je normalno bućino ulje. Tako evo, znači 2002. godine je krenula do registracija našeg obrta i tu smo onda počeli znači tu proizvodnju bućinog ulja. Evo ja sam i onda isto tako i 2002. završio srednju školu i praktički evo, odmah smo krenuli znači, sa tom proizvodnjom. Evo, moram reći, od 2002. godine se bavimo baš intenzivno sa proizvodnjom bućinog ulja. Niste se pokajali? Pa za sad ne, evo ga. Velim, to je već praktički tradicijski. Započeli su naši roditelji, evo nastavljamo ja i moj brat, pa tako da evo, nadamo se da budu i naša djeca nastavili s tim. Dakle, mogo bi nastaviti se, postoji interes da ove mlađe generacije nastave tu obiteljsku tradiciju? Pa gledajte, za sad postoji interes, već se oni malo uključuju u taj posao, već pokazuju neke interese, znati želi tako. A evo, gledajte, sudbina i život nosi dalje, budemo vidjeli. Da, ima vremena vidjeti. Nedavno je područje općine Petrijanec pogodila tuča veličine oraha. Evo, tu su oko vas i na ovom cijelom području i evo i vi sami imate poljoprivredne površine. Kako je vaše mišljenje, kakva je situacija kod vas, hoće li biti velikih šteta? Pa gledajte, znači ta tuča je poharala 23.6. Može se reći da je napravila jako velike štete, pogotovo na tim poljoprivrednim usjevima. A evo, stradala je naša znači, buća. A evo, gledajte, sad još uvijek je teško reći koliki će to biti prinosi smanjeni, tako da treba pričekati znači, samo tu berbu buća ili koštica, pa onda bomo procijenili. Znači, kako. A kada je točno berba, kako to ide evo, kod vas koji se bavite ovim poslom? Pa berba znači, počinje tam negdje oko 15.9. ali sve ovisi o vremenskim uvjetima. Ovu godinu će se malo vegetacija produljiti jer evo, znači, poharala nas je tuča, pa je vegetacija krenula ponovo nakon toga i vrijeme nam baš u godinu ne pogoduje samo proizvodnji buća. Što ne možete kao predsjednik evo, ove udruge Varaždinsko bućino ulje reći malo više o udruzi, koliko vas se trenutno nalazi u udruzi, koliko OPG-ova i da znamo odakle zapravo iz kojih područja Varaždinske županije najviše dolazi bućinog ulja? Pa evo, znači nas ima 10 aktivnih članova u udruzi, znači nas 10 članova je zaštitilo varaždinsko bućino ulje pod znači, geografskim podrijetlom. Ima više članova, ali evo, nastojimo motivirati ove druge članove da zaštite i da se pridruže znači, toj zaštiti varaždinskog bućinog ulja. Članova ima, evo, znači, možemo reći po cijeloj okolici Varaždinske županije. Evo, znači, tu Petrijanečka općina, pa ima dole nešto oko Trnovca, Vidovec, pravi znači cijela okolica Varaždinske županije. Znači ovo područje malo više ipak specifično? Pa da, evo, kao prije sam vam napomenuo, 1996. godine se mi bavimo proizvodnjom buća, tako da tu postoji malo veći interes same te proizvodnje i bućinih koštica i ulja, znači baš u ovom dijelu gdje se sad mi nalazimo. Kao udruga težili ste da u proizvodnji bućinog ulja dostignete Sloveniju i Austriju, a sada prema najnovim podacima ispada da ste još i ispred njih. Kako se to dogodilo? Što je razlog tome? Pa da, evo,
mislim da 17.7. je bilo i predstavljanje varaždinskog bućinog ulja. Evo već onda smo imali neke podatke i izjava je već onda bila da čeznuli smo da dostignemo Austriju i Sloveniju, pošto je Austrija sama koljevka bućinog ulja, ali evo dogodilo se to da smo sad već i prestigli samu Austriju, a i Sloveniju što se tiče po kvaliteti proizvodnje, evo i sad zaštita varaždinskog bućinog ulja, tako da evo praktički postižemo ono što smo si zacrtali. A po čemu se varaždinsko bućino ulje razlikuje od drugih bućinih ulja? Ima li tu kakvih razlika većih da možemo evo reći baš po tome specifično u odnosu na Austriju, na Sloveniju? Pa evo, znači varaždinsko bućino ulje ono se proizvodi na taj tradicionalan način praktički, to jest prženjem. I tu na samom početku, na samom startu mora biti sama ta koštica proizvedena znači, na varaždinskom području. Nema ništa tako osim sjemen. Znači sjemen mi kao Varaždinska županija ne proizvodimo za sjetvu. Drugo, znači samo to bućino ulje evo, nalazi se u posebnoj boci. Znači posebna dizajnirana etiketa, od traga mora biti znači, normalno sad logo da je zaštićeno varaždinsko bućino ulje geografskim podrijetlom i normalno specifična boca koja je prepoznatljiva sad već praktički možemo reći i u cijelom svijetu. Druga stvar, znači u toj boci se nalazi 100% čisto bućino ulje koje se dobiva prženjem. Znači nema dodataka nikakvih stranih ulja ili masti, znači nema suncokretovog ulja, biljnih ulja i tako. Znači u toj boci se nalazi striktno 100% čisto ili djevičansko bućino ulje, dobiveno toplim prešenjem i bez dodataka bilo kakvih stranih ulja. Evo da sam malo dočaramo, ako gledatelji hoće provjeriti kvalitetu tog bućinog ulja, najbolje je uzeti čisti bijeli tanjur, staviti pod svjetlo i naći par kapljica gore na bijeli tanjur. Ako ta točkica ili kapljica ostaje tamno zelena, to je crna, onda je to 100% čisto bućino ulje. Hvala vam na pojašnjenju jer evo baš sam ih htjela to pitati kako možemo kao kupci procijeniti kad uzmemo bočicu da li je baš to pravo bućino ulje, da nema nekih drugih primjesa. Da li možemo već i po samoj boci vidjeti ili moramo baš otvarati? Gledajte, u toj boci se drugo ne smije nalaziti, to sam naglasio. Znači tu mora biti striktno, znači nas 10 koji smo zaštitili varaždinsko bućino ulje pod geografskim podrijetlom ne smijemo pakirati apsolutno nikakvo drugo ulje osim znači 100% čistog bućinog ulja. Ali otvarati se mora. Znači ili prilikom otvaranja po mirisu, to je znači već specifičan miris koji ulazi praktički u naš nos da se vidi da je to već lagano prženo ulje. I još malo da se vratimo na ovaj logo, odnosno etiketu. Dakle, to je odnedavno, otkako je bućino ulje postalo hrvatski zaštićeni proizvod. Da. To je evo ova mala oznaka, malo da nam pojasnite. Evo, to se mora također nalaziti sad na svim pakiranjima. Tako je, to se mora znači nalaziti na samoj etiketi koja se nalazi na toj boci. I ne bi se prodavati znači varaždinsko bućino ulje ako se ne nalazi u takvoj boci, tog dizajna, takva etiketa i normalno od traga mora biti taj logo gdje se vidi da je zaštićeno geografskim podrijetlom. Čestitke i na tome, evo možemo slobodno reći da je varaždinsko bućino ulje sad brendirani proizvod u svakom smislu. Pa da, evo može se reći i moramo pohvaliti i zahvaliti se samoj Varaždinskoj županiji koja nas je i motivirala i davala nam neke signale i mogu reći da je i sama Varaždinska županija pomagala i pomogla u samoj toj certifikaciji. Gospodine Petrčević, hvala vam lijepa na razgovoru. Znamo da imate puno posla, evo u punom jeku su ovdje kod vas je proizvodnja, a vama, poštovani gledatelji, još jednom lijepi pozdrav iz OPG-a Petrčević, iz Petrijanca i naravno i dalje želimo puno uspjeha udruzi u onome što rade, a rade to jako dobro.